koji je vrijeđao, omalovažavao branitelje kao sirotinju, da njega ne zanima mjesto predsjednika Hrvatske države, nego mjesto predsjednika Hrvatske vlade. On se kandidira za mjesto predsjednika Hrvatske da nakon 3,5 godine da ostavku i da ide u kandidaturu za predsjednika vlade. Znači, on nije imao hrabrosti. On je bio kukavica početkom godine kada su bili izbori. On je onda htio biti predsjednik vlade. Ali nije imao hrabrosti jer se bojao da će biti izborno poražen. On nakon 3,5 godine nema više što izgubiti. Jer se više ne može kandidirati za predsjednika Hrvatske. I on kao predsjednik Hrvatske ide na mjesto predsjednika vlade. I zato se on kandidira za Hrvatsku. Sa tim činom Zoran, Putin, Milanović napravit će ustavnu krizu u Hrvatskoj. Njega ne zanima mjesto predsjednika Hrvatske. Jer tu nema interesa. Tu nema financija. Njega zanima mjesto predsjednika vlade da može ne samo vladati Hrvatskom, nego kontrolirati proračun Republike Hrvatske. Hrvatski narod je zaboravio da je on bio predsjednik vlade. I hrvatski narod je zaboravio da je sve radio protiv interesa Hrvatske države. I hrvatski narod je zaboravio da je izgubio izbore zbog toga. Da je radio sve protiv interesa Hrvatske države i hrvatskog naroda. Da je ukidao radnička prava, a kaže da je socijaldemokrat. On je ratni dezerter. I Dražen Keleminec, kao dragovoljac Domovinskog rata, kao kandidat za predsjednika Hrvatske, ćemo se suprotstaviti sa argumentima da hrvatska javnost zna tko je Zoran Putin Milanović. Ja sam dragovoljac Domovinskog rata. I moj minus je što sam dragovoljac Domovinskog rata. Jer oni koji su ratni dezerteri, koji su bili protiv Hrvatske, danas oni vladaju Hrvatskom državom. Hrvatska se danas ne brani. Hrvatska se danas brani Ukrajini. Isto što se Europa nekad branila ovdje u Hrvatskoj od napada Turaka. Meni je rečeno kao dragovoljcu Domovinskog rata, kao Koprivničancu, ne brani se Hrvatska u Koprivnici, nego se brani u Vukovaru, u Dubrovniku, u Zadru, u Vinkovcima. Rusi nisu naši saveznici. Nikada bili. Oni su saveznici Srba. Ako Ukrajina padne, zbog geostrateškog položaja, Rusi će doći ovdje, do svoje Hrvatsku, radi Jadrana, radi izlaza.